nije nas život mazio generacijom. Servirao nam je i rat i financijsku krizu, kredite u švicarcima, a i klasike otkaza, razvoda, bolesti i odlazaka najmilijih. A sad, na meniju je nešto što još ni jedna generacija prije nas nije doživjela. Virus koji prijeti da će ugroziti više ljudi, no mnoge nedaće o kojima smo učili iz udžbenika povijesti. Ali to nije sve. Neki od nas koji Zagreb zovu svojim domom, potresom su u trenutku ostali bez njega. A svima se to nedjeljno buđenje upisalo u sjećanje najgoreg buđenja koje pamtimo. Nije nas život mazio, generacijo moja. Ali znaš li što je zajedničko svakom od tih grubih udaraca? Sve smo ih preživjeli. Neki su nas udarci bacili na koljena, a mi smo opet znali kako ustati. Generacijo moja, baš ovih dana kad je teško sjetiti se lijepog, sjeti se svih izlazaka i plesanja dok te noge više ne služe i pjevanja dok ne ostaneš bez glasa na svim tulumima uz dva dinara druže i ja ti pišem pismo stari prijatelju moj. Sjeti se svih kultnih koncerata, položenih ispita i slavlja u njihovo ime. Sjeti se svih izleta i roštiljanja i svih smijanja s onima koje najviše voliš. Sjeti se svakog putovanja i svakog novog okusa i mirisa u zemljama koje vidiš prvi puta. Sjeti se zagrljaja, baš svih. Svih poljubaca, u suton i u zoru, u podne i u ponoć, svih dodira od jutra do sutra. Sjeti se generaciju. Sad kada nam sve to najviše nedostaje, sjetimo se najvažnijeg. Svaku smo svoju nedaću preživjeli i ovu ćemo. Ništa više neće biti isto. Čitav će svijet i svi u njemu biti drugačiji, jer će svaki zagrljaj značiti toliko više. Svaka kava s društvom i romantična večera, svaki koncert veselit će te jače, svaki novi grad, nova šetnja, svaki susret, svaka neočekivana dobrota, dublje će te dotaći. Zanimljivo je da nas prijetnja smrću tjera da život cijenimo više i postanemo stvarno svjesni svih ljepota koje smo proživjeli i koje živimo. Smrt naš život stavlja u pravu perspektivu. Hvala joj na tome. Generacijo moja, pametni smo mi, ali nismo znali kako mudro živjeti. Hoćemo li sada konačno naučiti? E, ajde da hoćemo.